slučaj Zambija, jučer današnji sud odluči da hrvatski državljani moraju u roku 48 sati napustiti zemlju, sad najbolji nedelji granice. Pa dakle, to je vrlo čudno, mi smo svi iznenađeni naravno takvom odlukom. Moram reći, sad govorim samo u svoje ime jer nismo to niti stigli komentirati. Meni to i budi sumnju uopće u motivaciju oko samog postupka i njegove inicijacije od samog početka, jer ovo je zaista vrlo čudno. S druge strane mogu reći da očekujem da državna tijela Republike Hrvatske i dalje naprave sve da naši građani imaju pravnu pomoć, pravnu zaštitu, ne samo kao građani Republike Hrvatske, nego i kao građani Europske unije, što jesu. I smatram da je apsolutno važno inzistirati na tome da dođu kući, a da se svi eventualni postupci, ako će oni biti potrebni ili nužni, ili ako uopće za njih postoje indicije, provedu u Republici Hrvatskoj.